znanstvena proučavanja plašta i slike Gospe Gvadalupske. Neobičan pojavak slike. Ponajprije neobični pojava Gospine slike na Dijegovoj tilmi pobudio je veliko iznenađenje i zanimanje. Tilma. S vremenom se moglo uočiti običnim okom, bez posebnih aparata za ispitivanje i bez stručne znanstvene spreme, da je Dijegova tilma sa slikom nešto vrlo neobično. Meksikanci su dobro znali da njihova tilma redovito traje nekih 40 godina. Nakon tog vremena njezino se tkanje raspada. No, to nije bio slučaj s tilmom Juana Diega. Platno tilme otporno je prema dušičnoj kiselini koja ga nije izjela za nezgode pri čišćenju njezina pozlačenog okvira godine 1791. Dana 14. studenog 1921. zločinački napad dovodi u pogibao sliku, no ona na čudesan način nije oštećena. Jedan radnik, neki Luciano Perez, stavlja bombu skrivenu u cvijeće na podnožje glavnog oltara u bazilici. Eksplozija je teško oštetila mramorne stube, iskrivila težak metalni križ, porazbijala stakla u okolici, ali i staklo na slici, ni slika sama, nisu oštećeni. U lipnju 1946. Isaac Ohotorena s Instituta za biokemiju sveučilišta u gradu Meksiku utvrđuje da platno potječe iz 16. stoljeća i da je satkano od niti agave tipa magui. Postoji naime stotinjak vrsti agave. Vlakna analizirao Nobelovac. Konzervatori s čuđenjem ustanovili da na platnu nema nikakvih oštećenja, iako je tilma, to jest vlakna agave od kojega je napravljeno platno, vrlo potrošan materijal koji se potpuno raspadne nakon nekoliko desetljeća. I to unatoč tome što je više od 100 godina platno visjelo bez stakla koje bi ga štitilo od dima svijeća, tamjana i atmosferskog utjecaja. Ništa od toga nije ostavilo nikakva traga na njemu. Jednom prilikom, tijekom poliranja okvira, sliku su slučajno polili kiselinom, ali tilma je ostala neoštećena. Platno ne privlači prašinu i odbija insekte od sebe. Unatoč protoku vremena slika nije izbljedjela, njezine su boje još uvijek jednako intenzivne, iako na tkaninu nikada nisu naneseni zaštitni slojevi. Svi koji su istraživali taj fenomen došli su do istoga zaključka. Za astečko platno iz 16. stoljeća ne vrijede zakoni fizike. Ni jedan konzervator nije otkrio tehniku kojom je napravljena, a 1936. uzorci vlakana materijala sa slike bili su poslani na analizu Richardu Kuhnu, Nobelovcu i pročelniku katedre kemije na sveučilištu u Heidelbergu, koji nije uspio na materijalu pronaći ni jedan od postojećih pigmenata mineralnog, biljnog ili organskog podrijetla, kao ni tragove sintetičkih boja, te je u svojoj analizi zaključio da vlakna nisu obojena, već da su jednostavno u boji. Gospina slika. Slikari su pak već i običnim očima uočili da je ta slika nešto neobično. Polovicom 17. stoljeća zatraženo je od liječnika i slikara da ispitaju Dijegovu tilmu i Gospinu sliku na njoj. Lako su uočili neobičnosti slike na Dijegovoj tilmi.
Ona je naslikana bez obrade platna prije slikanja na grubom platnu od agave, unatoč tome naslikana strana je poput svile. Odsutnost temeljne obrade platna prije slikanja potvrđuju ispitivanja Amerikanca Filipa Callahana pomoću infracrvenih zraka. Lik Gospe ima savršen oblik i blage prijelaze. Tehnika slikanja je također neobična. Naime, na slici se susreću nekoliko slikarskih metoda koje se inače odjeljeno primjenjuju. Ulje, akvarel, tempera, fresko slikanje. Nova otkrića tim su proučavanjima pridružila i druga iznenađenja. Boje na slici su neobične i nepoznate. U novije vrijeme to se izražava stručnim izrazom aheropita, nenačinjena rukom, poput slike Isusova tijela na svetom platnu koje se čuva u Torinu i prvog autoportreta Isusovog poslanog kralju Edese, a sada se časti u armenskoj crkvi svetog Bartolomeja u Dženovi. Znanstvenik Garibi Tortolero izjavljuje da na platnu nema znakova kista, niti tragova koji bi pokazivali da je djelo ljudskih ruku. Godine 1963. američki Kodak fotografira sliku i zaključuje da je ona priljubljena ili utisnuta u platno. Do istovjetnih rezultata doći će godine 1975. Eduardo Turati Alvarez, iskusan oftalmolog, i Carlos Salinas. Slike u očima. U svibnju 1951. Carlos Salinas, izvrstan crtač i fotograf, ispitujući neke fotografije u naravnoj veličini, otkriva jedno ljudsko poprsje odraženo u očima djevice. Daljne studije na oftalmoskopu potvrđuju njegovo otkriće i ujedno otkrivaju druga dva odraza. Takve odražene slike, koje se praktično ne mogu dobiti na ravnoj zagasitoj površini, posve odgovaraju optičkim zakonima od Purkinje Sanson. Dana 26. svibnja 1956. Jaiver Toroello Bueno, okulisti kirurg, nakon dugih ispitivanja i pomnih istraživanja, potvrđuje da se u očima djevice vide neki likovi koji odgovaraju ljudskim bićima. I drugi okulisti to potvrđuju. Među njima su Rafael Toria Lavoignet, Guillermo Silva Riviera, Ismael Ugalde Nieto i Amerikanac Charles Wahling. Nakon 1980. godine dr. Jose Aste Tonsman, stručnjak za digitalnu analizu svemirskih slika, utvrđuje jasnu prisutnost različitih odraza ljudskih likova u očima djevice po digitalnom povećanju slika i do 2500 puta od originalne veličine. Zvijezde na Gospinu plaštu. Znanstvenik Mario Rojas otkriva povezanost između zvijezda na djevičinu plaštu i rasporeda zvijezda za zimskog solsticija godine. Zvijezde koje se pojavljuju na Marijinom ogrtaču odražavaju točnu konfiguraciju i pozicije koje su se mogle vidjeti na nebu Meksika na dan kada se dogodilo čudo. Na desnoj strani ogrtača djevice indicirana su sazvježdja južnog neba. Na vrhu su četiri zvijezde koje oblikuju dio sazvježdja Orfeja. Ispod njega lijevo nalazimo vagu, a do nje desno na nečemu što izgleda kao strijela je početak škorpiona. U sredini su sazvježdja Lupusa, do njega lijevo krajnja točka Hidra. Na dnu se može jasno vidjeti južni križ, iznad kojega se pojavljuje lagano nagnuti kvadratić zvijezdja Kentaura. Na lijevoj strani djevičinog ogrtača može se vidjeti sjeverna zvijezdja, na njenim leđima jedan fragment zvijezda Pastira, ispod njega na lijevo je veliki medvjed.
Njemu s desna je Berenikina kosa, ispod nje lovački psi, a do nje lijevo tuban, najsjajnija zvijezda Drako konstelacije. Pod dvijema usporednim zvijezdama, koje još formira dio velikog medvjeda, nalaze se zvijezde drugog para zvijezđa, a u Rigaji na dnu tri zvijezde bika. Tako se ukupno na odgovarajućim mjestima može vidjeti 46 najsjajnijih zvijezda na obzoru Doline Meksiko. Marija se očituje posebno kao majka. Sadašnji rektor Gospina svetišta u Guadalupeu, monsignor Diego Monroy Ponce, ističe posebno da se Marija u Guadalupeu posebice očituje kao majka. U Lurce naime dolazi moliti Gospu za zdravlje, u Fatimi se moli za obraćenje, a u Guadalupe se dolazi radi susreta s Marijom kao majkom. Ona reče Juanu Diegu jednog dana, zabrinutom i žalosnom zbog teške ujakove bolesti: neka te ništa ne muči, ne zabrinjava, zar nisam ovdje ja, koja sam tvoja majka, zar nisi pod mojim vodstvom, pod mojom zaštitom, zašto si zabrinut? Tisuće i tisuće, milijuni i milijuni hodočasnika koji posjećuju Tepejac dolaze kao što sin dolazi u majčinsku kuću, jer ona očituje nježnost, razumijevanje, slatkoću, ljubaznost. Ondje doživljavaju Mariju kao majku i sebe kao njezinu djecu, te ujedno braću drugih ljudi. Sveta Marija Guadalupska, očitovanje je Božje ljubavi. U Gospino svetište u Guadalupeu dolazi godišnje oko 20 milijuna hodočasnika, te je najveće marijansko svetište na svijetu. Urođenici sami svjedoče kako se sada ne stide biti urođenicima, niti se nositi po urođeničku, niti govoriti urođeničkim nahuatli jezikom, jer je Gospa došla k njima po Juanu Diegu kao morenita, crna, govorila je jezikom nahuatl, bila je odjevena na urođenički način. Tako Gospa Guadalupska postaje most između Indiosa i Boga i Krista, između Indiosa i Španjolaca, između Meksika i Europe, između meksičke kulture i čitavog američkog kontinenta. Gospa će slavno pobijediti zloga. Na kraju pogledajmo tri začuđujuće stvari. Prva, u indijskom jeziku Guadalupe znači zmij glavu zgnječila. To je povezano sa post 3.15. Marija pobjednica nad zlom. Drugo, slika također oslikava detalje iz 12. poglavlja Otkrivenja. I znamenje veliko pokaza se na nebu, žena odjevena suncem, mjesec joj pod nogama. Treće, djevica nosi crnu traku o pojasu koja simbolizira trudnoću, da pokaže Božju volju da se Isus rodi u tri Amerike, u srcu svakog Amerikanca.